Svakoj zemlji, pa i našoj, poželjna je reforma izbornog zakonodavstva kojom se povećava razina participacije njezinih građana u izbornom procesu i osigurava veća razina njihovih građanskih i ljudskih prava. Svakoj zemlji, pa i našoj, potrebna je usklađenost njezina izbornog zakonodavstva s Ustavom. I to nije i ne smije biti sporno. Ali može biti i jeste problem ako se reforma izbornog zakonodavstva izdiže na razinu pitanja svih pitanja, ako se ona tretira kao pitanje biti ili ne biti, čak i zemlje same. Jer takav pristup u prvi plan istura i ono što je njegov temeljni cilj, logiku ucjene da se reforma izbornog zakonodavstva izvrši prema scenarijima koji odgovaraju jednom grupnom interesu. U protivnom se na kocku tobože stavlja opstanak i same zemlje. A u bosansko-hercegovačkom slučaju poslanimo baš s tim pristupom i takvom logikom. Što je najgore, njome se ne povećava, nego dodatno reducira razina ostvarenih građanskih i ljudskih i pojedinačnih i kolektivnih prava, ali i dodatno atakira na njezin postojeći ustavni okvir. Naravno da se to ne smije dopustiti. I naravno da uzmicanje pred tim se ne može pravdati ni svim mogućim vrstama ucjena i pritisaka, unutarnjih i vanjskih. Jer ono se kosi s temeljnim dostignućima suvremenih demokratskih društava. Nisu istina sporni unutarnji i ucjene i pritisi. Jer u njihovu podtekstu je ambicija za ostvarivanje interesa jedne političke grupacije. Ali jesu sporni pritisci koji, ako sve ono što se događa dobro razumijem, dolazi izvana, od različitih centara svjetske moći, bolje reći njihovih administrativnih struktura u Bosni i Hercegovini. Kako, recimo, razumijeti da se ovdje pritiska za usvajanje rješenja koja uopće nisu na tragu istih u njihovim vlastitim zemljama? Kako razumijeti pritiske da se usvoje rješenja koja su sama za sebe novo i još radikalnije kršenje Ustava, a i novi atak na razinu građanskih i ljudskih prava koju on osigurava? Što se recimo mene tiče, jedino objašnjenje jeste da činovničkoj aparaturi svjetskih centara moći angažiranoj u Bosni i Hercegovini treba neko rješenje kako bi svojim centralama opravdala novac koji se na nju troši. Pri čemu je potpuno sekundarno kosili se ono s temeljnim vrijednostima u njihovim zemljama, a i temeljnim vrijednostima kojima one ovdje svakodnevno operiraju. Tu vrstu iskustva s planetarnom činovničkom bulumentom sam, da se razumijemo, imao i osobno. Na to ne znači da pred njezinim pritisima koji su motivirani njezinim, a ne razlozima života građana naše vlastite zemlje, treba i klepnuti ušima. Nikako. Jer ta planetarna bulumenta je ovdje od danas do sutra, a nama je i pokoljenjima nakon nas u njoj živjeti zauvijek. Dobra namjera prema tome i pomoć u dobroj vjeri, da, pritisci tek radi dojma kako je, eto, nešto i zahvaljujući njima, a ne nama samima učinjeno, ne. I tu se mora biti krajnje jasan i krajnje odlučan.